Evo će. Dvije košnje, poklje košnje, a? Još ti ga sam. Još, pan! Hvala. Ajde, da vidi kako je bilo prije i sad. Arkec. Dobro, bače, ovaj se kako ne. Ivek. Ega Ivek, sad smo išli zubaricu. Ivek je smiješak. Besko to je ma, kurac, nisi se pojeti vlale ti, če ni? Teta, čamo je, mama, ne, stri, teta. A lale. Teta ili ča već. Puša zubarica. Daj, on treba dođi, pa ni toša. A jebi ga, slušaj. Uvijek, dobro, je. Tak. A zove tvoga.